Kao prvo, da se ne zaboravi i da bude jasno. Prije ovoga današnjeg prnjavora, itekako je postojao i onaj prnjavor, a prije njega znam da je opet bio prnjavor. Uz dužno poštovanje prema nekim novim istraživanjima, nažalost, vrlo malo je dokumenata i vjerodostojnih podataka koji kazuju o tome kada je kao naselbina nastala. Naziv Glaž ili u novije vrijeme Pronija su nevjerovatne i ničim dokazane izmišljotine u svrhu nekada komercijalnog, a danas etničkog i nacionalnog. Tako da pitanje kada i kako je dobio svoje ružno ime za nas je i dalje tajno. Gdje god sam kao mlađi odlazio, a bilo mi je svuda u to doba, pa kad su me pitali odakle dolazio, a ja rekao grada Prnjavora, načinili su neku začuđujuću, pomalo gadljivu i tužnu grimasu. Zato što imenicu Prnjavor čine vrlo ružno poredano pet suglasnika, tako da i dva ubačena samoglasnika ne mogu da omekšaju činjenicu da njegovo rogobatno ime asocira na nešto prljavo, dronjavo, prnjavo, jednom riječu nikako. Ali prava istina je nešto drugačija. Dakle, grad ne čine ovakvim ili onakvim njegovo ime, zgrade, ulice, drveće, nego uvijek i samo ljudi. Zbog te istine, mnogi moji nekadašnji prijatelji, drugovi, saradnici i istomišljenici sada su bivši. Zato što su izdali našu mladost, preobrazili se, prodali, uplašili se i izdali Prnjavor kao ideju našeg života, našeg načina života, a ko su, oni će se prepoznati. Moj Prnjavor uvijek je bio lijep. Pa i danas, ovako ranjen i osakaćen, još ponegdje u nekim ćoškovima i mahalama, kao planina ljeti, snijeg u škrapama, čuva nešto te svoje patine. Zato hoću da slučajno sačuvan dokument i u ove dvije sekvence oslikam meni divne 70. godine, a ovim filmom, tekstom, uspomenama i pjesmama dadnem svoj obol njegovoj nekadašnjoj ljepoti. Prnjavoru i okolnim selima prije Drugog svjetskog rata živjelo je nekoliko hiljada Poljaka. Doselili su se u doba Austro-Ugarske slično kao Ukrajinci, Česi, Italijani i u manjoj mjeri Mađari, Njemci i još neki narodi iz ondašnje monarhije. Nakon Drugog svjetskog rata, Poljska, koja je izgubila nekoliko miliona stanovnika, pozvala je svoje sunarodnike rasijane dilje svijeta Europe da se vrate u državu. Najveći dio nazivnih prnjavorskih Poljaka odazvao se i organizovano vratio u zavičaj, bolje rečeno u zemlju djedova i pradjedova, odnosno roditelja, pošto je najveći dio njih rođen i odrastao u Prnjavoru. Jedan od tih bio je i Jozo Dolecki, čovjek kome su do kraja života ljudi i ovaj grad ostali duboko u srcu. Posvetio im je jednu pjesmu, čim je tekst poslao i zamolio da napiše muziku. Uglavnom, pjesmu smo često i rado pjevali u društvu u različitim prilikama i moja generacija ju je voljela. Nekoliko puta sam izvodio i na ondašnjem radio televiziji Sarajevo. A ovako je to zvučalo. Na svijetu ima samo jedan grad u kom sam živio dok sam bio mlad, taj je grad.
zemlji prepunoj radnika, seljaka, princeza, vilenjaka, kraljevića, ždaja, dvorskih budala i koje čega drugog što bajku čini bajkom, dogodila se i ova priča. Da bi priču shvatili, neobično je važno znati da se u to doba ljudi nisu vrednovali pukom činjenicom kojem plemenu pripadaju ili kojom se Bogu mole ili se uopšte ne mole, nego, gle čuda, važnim je bilo to da tu, gdje rođenjem pripadaju, prožive nesputanu mladost, uživaju u izazovima i zagonjetkama odrastanja, omirišu i očute svijet oko sebe, pronađu ljubav i strast, stvore potomstvo, profesionalno napreduju, pa lagano sazrijevaju i stare svi zajedno. A ova priča kao dio bajke počinje ovako. Prnjavor i Sinj su bili dva bratska grada u istoj državi. Da, bili su gradovi pobratimi. Mnogo toga ih je povezivalo. Najprije Lipicanska je delo u Prnjavoru i Sinjska alka, a potom česti susreti škola, orkestara, kulturnih i sportskih društava, zajedničkih ugostiteljsko-turističkih manifestacija i lovačkih poduhvata, družina poljoprivrednika, privrednika, boraca, porodica, pojedinaca itd. Jedan dijelić te priče je i ovaj nevješko urađen amaterski filmčić, snimljen prilikom boravka u Sinju prnjavorskih kulturno-umjetničkih društava Novak Pivašević i Taras Ševčenko. Uz članove društava također su bili pozvani, kako se to onda govorilo, omladina, radni ljudi, građani Prnjavora, da svi zajedno budemo gosti naših pobratima. I mnogo nas je otišlo na jug tog vrućeg juna
1975. godine. Neki likovi su tu na filmu, a nekih se sjeća da su bili sa nama. Neki su već davno pokojni, neki promijenili djevojačka prezimena, neki bolje da nisu, neki još živi, neki jedva. Elem, prepoznajem likove od prije nekih 45 godina. Tu su Ljubiša Ristić, Mehmet Nešić, Vojin Trivičević, Slavica Kahan, Boro Pajić, Ante Vukojević, Milica Mikić, Juraj Terović, Zoran Savić, Salko Delić, Rade Raku, Mismah Čeva, Milan Slijepčević, Mihajlo Mišo Bek, Safet Bujović, Brana Piljagić, Irfet Lubenović, Pero Vejlović, Sanja Kahan, Stanko Kovačević, Ivan Svidecki, Zdenka Sutun, Vera Petrešin, Đurađ Bogičević, Stanko Banužić, Senada Hrnić i neka mi oproste oni koji se nisam sjetio ili prepoznao na filmu, a i oni koje sam pomenuo, a eventualno nisu bili. Dakle, jutro nakon uspješno izvedenog cjelovečernjeg programa u Sinju, onako umorne i mamurne, domaćina se je brutalno potrpao autobuse, te smo se uz pratnju puno mladih Sinjana ubrzo obreli u jednoj maloj lučici kraj Splita. Tamo nas je čekao brod, odnosno preuređena teretna brodica, koja će ovaj put za teret imati neobuzdanu iskrenu mladost, sreću, dobrotu i prijateljstvo. Još jedan značajan i dragocjen tovar je ukrcan. Bili su to deseci demižona crnog i bijelog dalmatinskog vina, te nebrojeno veš lonaca, punih lignji ribe i telećih kotleta. Zaplovili smo hrabro tog jutra, ostavljajući za sobom trag dima i miris uštilja, praćeni stotinama galebova preko Splitskog kanala, pa između Šolte i Brača, cilj nam je bio otok Vis. I doplovili smo do tamo, divili se starom gradu Visu, kupali se u prelijepoj bezimenoj uvali, ludovali i umorili se pa zaspali na drugoj strani ostrvog Komiži. Sutradan bili u Modroj Špilji, na dalekom otoku Biševu, i da nismo svi izgorjeli od sunca, a neki bogam završili u bolnici sa opekotinama, izgledalo bi kao da smo stvarno bili u nekoj bajci. A opet, gledajući danas sve te ljude i sjećajući se tog vremena, u ovim godinama i iz ovoga i ovakvog života, izgleda da smo pa makar možda malo ipak bili u njoj, mislim bajci. Lutali smo svijetom ko rasprošeno sjeme, govorili smo sebi, to je za neko vrijeme, i ne znajući da smo na izgubljenom brodu, mi vikali smo kopno, a gledali smo vodu. Kad ljubili smo kratko, kišne noći, govorili smo za sve, da ljubav tek će doći, kad rađala se sreća i čekala je slava, pomišljali smo opet, to nije ona prava. Da vraćaju se skoro, gdje najviše smo dali, dobijali smo manje, ali mislili smo to je tek privremeno stanje. Putovali smo dalje,
κατάλληλο με συστηλή. Έχω τσέλις φόρες το παντουκόρες μομίλη. Ως τα μισθοντακό κραέ όρμαζε τσέποτε. Μεράζει αρχιέρι σας η υπόμαλο βανόδε. Oh.